U nastavku emisije donosimo priče iz nekoliko gradova i općina Bosne i Hercegovine. Posljednjeg dana u svibnju obilježava se Dan bijelih traka u znak sjećanja na događaj iz 1992. godine u Prijedoru. Tada su lokalne srpske vlasti zapovjedile nesrpskom stanovništvu isticanje bijelog platna na svojim domovima. Bošnjaci i Hrvati na javnim mjestima morali su na nadlakticama nositi bijele vrpce. Bio je to uvod u etničko čišćenje koje je promijenilo nacionalni sastav stanovništva toga grada. Kako danas žive preostali Hrvati na tome području, više u prilogu kolege Predraga Solomuna. Prijedorsko područje poznato je po zanimljivoj prošlosti, prirodnim ljepotama, nekoć jakoj industriji, ali i po masovnim zločinima, logorima, rušenju vjerskih objekata i etničkom čišćenju. Prije rata ovdje je živjelo 7.000 Hrvata. Danas ih je na području općine oko 1.000, a u gradu tek njih 200. Uzmite sada 200 katolika, dakle to su uglavnom i Hrvati. To vam je kao kad uzmete šaku kukuruza pa bacite u jezero. To je na sve strane, dakle utopljeni smo tu. Nema nekih onih situacija ekstremnih kao što je nekad bilo, da neko nekoga premlati ili napadne što je druge vjere ili nacije. Dakle, nema takvih slučajeva. Dakle, bitno je da smo mi građani, da smo tu zaštićeni, da imamo svoja prava, a ovo u milosti smo, hoćemo li nekada od vlasti nešto dobiti ili ne. U ovoj župi ubijena su 3 svećenika u prošlom stoljeću, 2 u Drugom svjetskom ratu, a 3. Tomislav Matanović 1995. U zadnjem ratu je sve ove zgrade ovdje koje sada vidite sve bilo srušeno i vremenom se obnavljalo kao i nova crkva i pastoralni centar. Baš smo prošle godine uz pomoć Vlade Republike Hrvatske promijenili kompletnu stolariju na kući, malo smo preuredili nekadašnju kapelu, to je pretvoreno u jednu dvoranu, jednu multifunkcionalnu sa jednom malom čajnom kuhinjom i svake nedjelje ovdje se nalazimo svi, od ovih djece mladi, imamo fino raspoređeno, a to je zapravo jedino mjesto za stare koji su tjedan sami i dođu u crkvu. Oni su vjernici ne od jučer, nego godinama i onda kada dođemo ovdje, to je još jedna dimenzija više, evo zajedno popričamo, razgovaramo, popije se kava, čaj, rakica i svi sretni, zadovoljni. Evo, mislim da je to ona dimenzija prava kršćanskog života. Mladi iseljavaju i odavde, teška ekonomska situacija u zemlji pogađa sve. Sve stanovništvo, bez obzira na vjeru i naciju, žive loše. Jer gledam ljude koji su poplavljeni već po nekoliko puta, znači ti koliko košta da namjestiš kuću. Ni o njima ne vode brigu, a za nas Hrvate kao da ne postojimo. Niti nam ko prilazi, niti ko pita kako nam je, niti nam ko šta daje. Hrvatska je pomogla i ovdje nam koliko je mogla. Moram priznati da su ljudi međusobno solidarni, da se pomažu. Imaju razumijevanje jedni za druge, a to je najvažnije posebno u ovim vremenima. Čak bi pohvalio našeg župnika i našu vjersku zajednicu koja pomaže ne samo Hrvatima, nego i drugima koji su u potrebi. Evo, i đački dom, tu su djeca siromašnih obitelji koji su negdje iz okoline Prijedora, svih vjera i nacija. Nažalost, kako je svijeta sve manje, tako je i učenika manje i sad se to svelo na jedan mali simbolični broj. Trenutačno u 13 osnovnih i srednjih škola u Prijedoru katolički vjeronauk pohađa 38 učenika. Crkva Svetog Josipa čuva kulturni i duhovni identitet Hrvata. Uz župni pastoralni centar domaćin je mnogih kulturnih i humanitarnih događaja koji doprinose povezivanju katoličke zajednice u Prijedoru sa širom regijom.